Republika Hrvatska još uvijek ima malo slavonsko selo u svom vlasništvu. Prije godinu i pol upozoravali smo na problem Krndije, sela nedaleko od Đakova u kojem mještani nisu vlasnici kuća u kojima žive. Ministar državne imovine Goran Marić tada je obećavao ovu situaciju provjeriti. A upravo zbog neriješenih papira broj obitelji s nekadašnjih 3000 stanovnika danas je pao na samo 50. Nekada je ovo selo bilo bogato, radilo se punom parom, a imali su i kino dvoranu. Danas pustoš od 24 useljene kuće u derutnom stanju. Pa evo, gledajte šta, vidite gore šta je to. To je poplava živa kad dođete ovdje. Kada više pada, ne može biti unutra. Supri su ti zidovi. Propiriju, a onda preko zime ne mogu nas maga drva. Za mještane ovog sela kanalizacija je stran pojam, a nekima i pitka voda. Pa ovo sućete ponose vodom, no. Kupaone nemaju, nema tu par kuće, ima kupaone što su sebi uspjeli tu sa bunara ili preko hidrofora uvesti. No ministar državne imovine prije godinu i pol ostao je zatečen ovom pričom, ali i obećao pomoć pri rješavanju tog problema. Nisam upoznat sa tim slučajem, ali predlažem i molim načelnika općine da uputi zahtjev u ministarstvo, da ćemo mi u ministarstvu izvršiti uvid u okolnosti, u situaciju i sigurno ćemo pripomoći rješavanju tog problema. Kako bi se situacija donekle popravila, općina se obraćala svim bivšim agencijama za državnu imovinu, ali i ministarstvu. Pa mi smo se obraćali Audiju, mi smo se obraćali Dudiju, mi smo se obraćali ministarstvu državne imovine i još uvijek nema nekog modela. Poklopit će me, neće niko znat za mene. A kako bi za Ivana i dalje znali, iako ministar tvrdi da se iz općine nisu obraćali, ponovno nudi pomoć. Sve moguće poteškoće i probleme ministarstva državne imovine, ako je moguće naći zakonsko rješenje, ćemo iznaći. Ali općina mora uz zahtjev dostaviti svu potrebnu dokumentaciju i mi ćemo u okviru zakonskih mogućnosti dati sve od sebe da pronađemo kako pomoći tim ljudima. Mi koji smo se borili za ovu državu, što smo u ovom selu, da smo jako razočarani u državu. No ova će priča sutra možda i dobiti nastavak. Ministar Marić pozvao je načelnicu Punitovaca u Zagreb na dogovor, a sastanak je zakazan sutra u 11 sati. Možda će mještani Krndije ugledati sunce kroz prozore, a ne kroz krovove.